Sredstvima prikupljenim na humanitarnom koncertu kupljeno je 11 fotelja, ležajeva za roditelje, 2 televizora, 3 vanjska stola s klupama, oprema za čekaonicu. Opremljena je bolnička knjižnica, postavljen je tobogan na ulazni hol poliklinike, a na ulaznim vratima i prozorima postavljene su naljepnice. Donacija je vjerojatno samo jedna stepenica tog dugogodišnjeg prijateljstva između teta pričalica i djece, odnosno djece i osoblja klinike za pedijatriju. I kao što su i priče služile, odnosno služe da se djeci olakša boravak u bolnici i da ih se osnažuje, tako i cijela ova donacija služi da im se oljepša bolničko liječenje. Koncert je održan prije godinu dana, a oprema se kupovala u nekoliko etapa. Sutra je točno godina dana, 24. listopada, od velikog koncerta i ti možeš uljepšati nečije snove, kojim je udruga Portić prikupljala sredstva za opremanje klinike za pedijatriju, a posebno odjela onkologije i neurologije, na kojima evo, tete i barbe pričalice svakodnevno borave, odnosno boravili smo do koronavirusa. Zbog epidemioloških mjera i zabrane posjeta bolnicama više od 8 mjeseci tete pričalice ne dolaze na odjel, no našli su način kako da djeca u bolnici dobiju svoju priču pred spavanje. A jako nam nedostaje fizički odlazak, ali evo upravo od ovog tjedna počeli smo s virtualnim volontiranjem, tako da su se pričalice vratile u bolnicu k djeci uz pomoć aplikacije Skype, videopoziva, tableta, evo, tako da djeca su sretna, počeli smo opet barem na taj način. Tete pričalice ne odustaju, mi smo nekoliko mjeseci se zapravo dogovarale sa spoznajom da djeca vole priče i da su informatički vrlo rano zapravo educirani. Shvatili smo da projekt može ići dalje i od ovoga tjedna ide u virtualnom obliku. Pritom isto tako treba naglasiti da je cijelu opremu, cijelu tu podlogu aplikacije isto tako osigurala udruga. Projekt udruge Portić Tete i Barbe Pričalice uspješno se realizira već 11 godina u Rijeci, a zadnjih nekoliko godina i u još 5 hrvatskih gradova.